Dobro, onda možemo i početi večerašnji webinar. Moje ime je Balint i ja sam zadužen da vam večeras pojasnim što je Skyway i koje su sve mogućnosti. Tako da ćete večeras dobiti neke osnovne informacije. A naravno, kada završi webinar ili sutra, obratite se ljudima koji su vas pozvali da dobijete još e, odgovore na vaša dodatna pitanja ja sam se susreo sa Skyway-om prije nešto više od godinu dana prvenstveno kao investitor kupio sam neke dionice interesantna mi je bila ideja iako je tada još nisu bila gotova vozila bilo je još dosta u povojima ali je se pokazalo da smo pogodili da je dobra ideja i da je ostvarivo tako da, kako je prošlo neko vrijeme, da sam se upoznao sa ovom idejom, e, prošlo je ovo nešto više od godinu dana, tako smo e, se osvjedočili na raznim sajmovima, raznim kongresima, da je to stvarno nešto jako lijepo, praktično, e, da, da ne nabrajem sve naj-naj sve, sve e, super za ovu kompaniju. SkyWay nije MLM kompanija. SkyWay je jedna ideja koja je nastala prije gotovo 40 godina, a gospodin Anatolij Eduardović Junicki koji je osnovao ovu kompaniju je 37 godina crtao, projektirao, isprobavao, testirao razne mogućnosti i mi smo danas došli do te faze da možemo uživo vidjeti kako ova vozila se kreću takozvanim huršinama, znači voze se na tračnicama ili vise ili iznad, a povišeno znači nisu na dolje podlozi na zemlji, nego 3,5 do 15 metara u gradu, a van grada od 10-15 pa čak i do 35 metara gdje potrebno za time. Dakle, to je jedna kompanija koja je 2014. godine kada su htjeli otvoriti predstavništvo u Engleskoj, morali su napraviti jednu procjenu od neovisne i neovisnog procjenitelja i tada se ispostavilo da ove ideje, ovi projekti sve to vrijedi gotovo 400 milijardi funti i oni sami su se zaprepastili tako da sa sigurnošću mogu reći da se nalazimo u jednoj kompaniji naravno vi koji ste već članovi koja će sasvim moguće postati najveća građevinska kompanija u svijetu u ovim videima koje ste mogli vidjeti ili koje gledate na youtube možete vidjeti da se stvari odvijaju jako dobro, da se gotovo svakodnevno događaju neke novosti i oni to nama predstavljaju. Inače, sjedište ove kompanije, odnosno Eko park, gdje se prikazuje, sve to nalazi se u Marini Gorki, to je 50 km od grada Minska u Bjelorusiji, a urede kompanije ima u St. Petersburgu, Minsku i u Rusiji. Plan je da se takvi ekotehnoparkova napravi još nekoliko, dakle bit će ih u skorijoj budućnosti pet. Ovo u okolici Minska će biti veliko svečano otvorenje sada 1.7. ove godine, svi ste pozvani, možete doći vidjeti, a Slovačka, Kanada, Izrael i Indija će biti sljedeće destinacije koje će se otvoriti, znači izgraditi takvi prezentacijski parkovi. E, mnogi na tu ideju gledaju čudni, pa što će im još koja? E, gledajte, interes je ogroman, delegacije dolaze, vidjeli ste u videu već nekoliko delegacija, ovo je bila indijska delegacija koja je bila sada u posjeti prošloga tjedna i svjetske, svjetski investitori veli, zemlje su izuzetno zainteresirane i svi žele to vidjeti. Naravno, za desetak 15 godina neće biti potrebno graditi nove prezentacijske parkove, ali za sad oni žele na svim kontinentima. Znači u Kanadi to će biti za Kanadu i SAD, u Europskoj uniji će biti u Slovačkoj, za Rusiju, Baltičke zemlje je za sada u Bjelorusiji, Izrael će biti za onaj tamo dio, možda i za Afriku, njima je to malo bliže, i naravno u Indiji gdje su već započeli projekti, ciljani projekti, koji će se uskoro početi i graditi. Kakvu ulogu mi imamo u svemu tome? Pa mi se nalazimo sada u jednoj fazi. Skyway je podijelio u 15 faza da se izgradi jedna podloga, jedan prezentacijski park, da se izađe na burzu, da se pokrene prije toga vlastita burza, da se kriptovalute aktiviraju. Podijelili su to u 15 faza. Mi se nalazimo negdje u sredini ili pred kraj devete faze. U šestom mjesecu očekujemo i desetu fazu. A kada bude 15. faza gotova, negdje pred kraj godine bi to trebalo biti. Tada će se prodati sve osnivačke dionice kompanije kojih ima 60 milijardi 160 milijuna. Sada smo na neki 43-44 milijarde prodanih dionica. Tada će kompanija morati izaći na svjetsku burzu sa cijenom dionice od nominalne vrijednosti jednog američkog dolara. Tako da, kako su faze odmicale, tako dionice, odnosno vrijednost dionica raste. Mi danas još uvijek možemo dobiti 100 dionica, od 100 do 200 dionica za 1 dolar. Kada to bude vani na burzi, vrijedit će nam znači između 100 i 200 dolara. Tako da osim što je to lijepo što je ekološki, mi možemo imati vrlo interesantnu investiciju u Skyway i oni koji su investirali u početnoj fazi, oni su investirali u papir, u lijepe slike, a mi sada već možemo vidjeti prava vozila koja su izložena na svjetskim sajmovima i e, ovo što sada vidite u sliku to je prije e, prošli predprošli petak bila prva vožnja u parku. to je Unibus sa 12 mjesta na taj način znači možemo uživo vidjeti i provozati se sa ovo, ovim e, vozilima da krenemo na početak. Skyway, dakle rekao sam, nije MLM kompanija, nije jedan novi vlak, nije jedan novi šinobus ili nova žičara, nego jedna potpuno nova generacija transporta. Ako gledamo imamo cestovni promet, znači vozila koja se kreću na asfaltu, imamo zračni promet, avioni, helikopteri, Imamo pomorski promet, znači vodeni, to su znači morski i riječni, željeznički promet, a ovo je nova generacija transporta. Dakle, na visećim, takozvanim visećim mostovima se vozila kreću i to ne malom brzinom. Trenutno dozvoljeno 500 km na sat, a uskoro i do 800 a plan je za Skyway da se neka vozila budu kretala i do 1250 km na sat. Naravno, oni će biti drugačije i oblikovana i e, malo će biti e, drugačije, drugačije i te šine. E, spomenuo sam gospodina Junickog on je ruski znanstvenik, inovator i on je glavni konstruktor u e, skyway -u. Ima izuzetno mnogo patenata, preko 200 znanstvenih radova, inače je diplomirani inženjer prometa i prijevoza. On je prvi čovjek Skyway grupacije i e, jedan od dva glavna pregovarača za ciljane projekte i za promicanje. Kada dođe neka važna delegacija, onda je on glavni pregovarač u Minsku, tamo rade i do 14 sati dnevno, jer znaju što rade i znaju što pokazuju. Zašto je Skyway potreban? Pa, investitorima, državama, je zato što je u pola cijene jeftinije u odnosu na klasičnu brzu željeznicu i e, potrebno je za održavanje isto u pola cijene, znači oni investitori koji budu investirali i imat će barem 50% brzi povrat uloženog. Brzinu smo već rekli, potpuno neovisano vremenu, može se koristiti po najvećoj zimi, po najvećoj toplini, svi oni su opremljeni i klima uređajima i uređajima koji griju kabine, a pokreću se 100% obnovljivim izvorima energije, na taj način ne zagađuju okolinu. Izuzetno su tihi i zbog konstrukcije šina, a i zbog aerodinamike koje imaju izuzetno dobro aerodinamiku u odnosu na najbolje sportske automobile imaju puno, puno, bolji, bolju aerodinamiku. Ono što je još bitno, danas je sigurnost izuzetno važna. Svakih nekoliko minuta neka, neka osoba pogine u prometu, pa ja ću evo pokušati malo smanjiti. Mislim da će sada biti malo bolje andreja ako vam se poboljša napišite sigurnost je jako bitna ovdje je nulta tolerancija znači udara jedna strana ide na jedno vozilo ide u jednom pravcu drugo ide na drugoj šini znači nema, nema mogućnost da se oni sudare ni na koji način pa možda je zbog interneta trebalo bi biti. Ja sam isključio sve. Zahtjeva veoma malo prostora, ne oduzima poljoprivredne površine, to je jako bitno. Znači, gradi se na tim stupovima koji pružaju oslonac i sigurnost. Dakle, ne, nema mogućnost udaranja u životinja, pogotovo u Australiji gdje su klokani. I tako da možemo u četiri osnovne kategorije razvrstati. Gradski imamo Unibus i Unibike. junibusovi su građeni za prijevoz između 7 i 168 osoba. Zamijenit će sve one kombi vozila, tramvaje, trolejbuse, autobuse gradske, šinobuse, znači sve, sve, one metroje, znači sve to može zamijeniti. A Unibike je konstruiran jednu, za jednu, dvije ili tri osobe, ima i specijalnih izvedbi gdje mi možete sami proizvoditi vlastitu električnu energiju usput raditi tijelo vježbe, tako da će biti vrlo interesantno. Zatim imamo teretni program ili Unicar za prijevoz svih vrsta materijala, specijalnih tereta, rasoti tereta, znači. E, brzina je do 120 km na sat malo je sporija nego gradska vozila koje mogu ići do 150, to je krajnja brzina, naravno oni će se kretati možda 100-120 na sat, dakle sve opet ovisi o izvedbi. Teretni program se može kretati na istim, istom, ajmo reći, kolosjeku, da vam lakše dočara, kao i Unibus i Unibike, sada su u Minsko napravili mogućnost da se sva tri vozila mogu kretati sa, na istoj traci. To neće baš biti u praksi baš toliko često, ali će se moći kombinirati znači za sve potrebe i za velike brzine najatraktivniji Unispeed koji će povezivati gradove, regije, države i kontinente, znači od Barcelone preko Minhena, Moskve do Vladivostoka će ovi vlakovi usporo, usporo početi se voziti. Već ima narudžbe, u Indiji su naručili prvi 125 km, dakle to će biti tamo veoma interesantno isto nema moguć, neograničena mogućnost za razdaljinu malo kratko o tehnologiji kotači su tako, e, tako isto kao i ostali dijelovi vozila i sva vozila njihov vlastiti proizvod i vlastiti patent e, svi kotači su elektromotori na taj način se gubi vrlo malo energije znači ne, ne troši se na e, prijenosu energije i e, vrlo brza ubrzanja i ne treba jaki motora kao recimo neki veliki e, vlak e, na, na dizel pogon. Jel? E, ovdje možete vidjeti jednu šinu koja je e, napravljena u presjeku. Znači imamo čeličnu glavu Unutrašnjost je specijalni beton sa pomiješan sa gumom, znači daje jednu dodatnu e, čvrstinu i daje e, ispuni tu šupljinu da ne da ne e, ne dolazi do hrđanja i ne stvara se nikakva buka. A elastičnost daju čelične sajle koje je se mogu i zatezati po potrebi, inače su predvidjeli rok trajanja između 50 i 100 godina. Evo možemo vidjeti nekoliko slika. Upravo ovo sada rade u Minsku, jednu trasu koja će biti prvog otvorena u potpunosti, znači gdje će biti Unibus, Unibike, teretni program, a gore Unispeed. Unispeed neće biti gotovo ove godine, ali do kraja 2018. svakako još su dobili dodatnih par kilometara, tako da osim ubrzanja do 500 na sat, moći će se nekoliko minuta i voziti sa tom velikom brzinom. E, ima raznih izvedenica, samo e, Unit za teretni program ima 16. Juni bajkova isto ima desetak. Pet novih vozila će nam predstaviti u Minsku. Ovo je vozilo za prijevoz tereta, uni trak, koje ide znači ide europaleta unutra. Veoma brzo se utovari iz tovara. junitski linearni gradovi, oni su isto već e, naručeni jednom dijelom Ujedinjene Jedinjene Znači, e, mogućnost da se na jednom potpuno običnom malom golom otoku e, sagradi zgrada i ona bude povezana sa junibusevima i bajkojima. Ovako će izgledati jedna stanica znači pješak kada dođe na tu stanicu sa liftom će se povesti gore i ovo je baš kombinacija gradskog prijevoza znači unibusa 14 mjesta i unispeed do 500 mjesta znači koji povezuje gradove ima raznih ideja kako se mogu kombinirati gdje se može sve postavljati znači pored rijeka nacionalnim parkovima parkovima prirode znači i za turizam je pogodno ovo je jedna jako važna stvar koje dosadašnja tehnologija nije mogla nikako riješiti znači napraviti jednu luku u pored jednog otoka ili, ili negdje gdje je nedostupno znači do 35 metara dubine mora može se izgraditi i ovaka jedna luka koja može biti sasvim funkcionalna već za 3-4 mjeseca Ovo je svjetski sajam u Berlinu 23.9.2016. Tu su se prvi puta predstavili sa pravim vozilima. Znači ovaj Unibike U4621 tip modela. I Unibusa 14 mjesta. Ja sam bio tamo. Rod Hook. On je inače odgovoran za odjel za planiranje prometa i infrastrukture Južne Australije, znači nešto kao ministar prometa tog dijela, upravljao sa 3500 osoblja, on je sada glavni pregovarač između Skywaya i Australije. Tu smo malo porazgovarali na mojem lošem engleskom i dogovorili jednu dobru suradnju, obećao je, ako bude trebalo, dati savjet ili doći u Hrvatsku, tako da, inače, sa gospodinom Junickem su veliki prijatelji, već je četiri puta njegova delegacija dolazila u Minsk, on je i ranije dolazio prije nego što je Ekop Park sagrađen, u Australiji planiraju izgraditi oko 40.000 km Skyway dionica. Prva dionica u vrijednosti od 57 milijardi australijskih dolara već su većinom napravljene i procjene. Sada zadnji put su slali delegaciju za sigurnost i naravno to treba proći u parlamentu, izlacati se to je ogroman projekt, nije to nekoliko milijuna dolara, tako da kad, kako budu papiri rješeni u Australiji, već je napravljeni ugovor sa australskom kompanijom koja će tamo proizvoditi i dijelove i graditi, jer naravno neće se iz Bjelorusije gotova vozila dopremati, nego će se sve u Australiji graditi. Uh, za Flinders univerzitet je projekt gotov i tamo će započeti isto prvu gradnju čim još dobiju uh, dozvole za građanje. Nakon sajma u Berlinu oni su se predstavili i na domaćem terenu u Minsku gdje su tako reći imali isto veliki uspjeh. Uh, bio im je predsjednik Bjelorusije, uh, konzul iz Japana. To smo mogli vidjeti na videu i naravno šira publika. Zadnji sajam na, na kojem su bili sada predstaviti Skyway je bio 33. u Jakarti u Indoneziji. Tamo nisu nosili vozila, dakle, tamo su se samo ovako sa malim štandom predstavili ali interes je bio tamo velik, čak su i vojnici bili, policija, mogli smo vidjeti, znači svi su zainteresirani. 13.4. u Minsku su predstavnici vlasti za grad Mogilev naručili izradu projektne dokumentacije i uplatili su i za nadzor e, za to oni žele riješiti, inače to je treći grad po veličini, žele riješiti prometnu gužu i to je isto jedan potpisani ciljani projekat. Skyway u Marini Gorki gradi već oko godinu dana, u stvari sad je već godinu i pol, znači taj prvi prezentacijski park i on je prvi u nizu, dakle još četiri će se graditi, na 35 hektara i sad su ovi dana dobili još 22 km za produžetak za brzu prugu. Preko 3000 posjetitelja, nas nekolicina će biti tamo da predstavljamo Hrvatsku i Srbiju, a rekao sam, pozivnica još uvijek važi, dok god ima avionski karata, možemo otići i vidjeti. Dakle, teretni program na ovoj pruzi, ovdje će biti, ova, ova, ova srednja pruga je već izgrađena, znači tu se već testiraju i Unibike i Unibus, i ovdje će isto moći teretni program funkcionirati, a na ovoj najbržoj pruzi tu će sagraditi znači i još 22 km dalje za brzu prugu za UniSpeed. Ovo je bila prva probna vožnja u 11. mjesecu dok bila zima. Nakon toga je su delegacije iz raznih zemalja širom svijeta naručivali termine i do danas je preko 125 delegacija posjetilo ekoteno Možete misliti, to su ovaj, to, su, to je sve trebalo organizirati. Testiranja u eko Parku, sad prošli mjesec, evo danas je drugi peti. Znači, juni bus. To je bilo predprošli petak. Tri ciljena projekta su potpisani u veljači 2017. U Indiji u državi Jark u vrijednosti od 900 milijuna dolara. Ranči, i ovaj hazari bag, taj dio će biti povezan sa brzom prugom. Inače su naručili ovo je njihov isječak iz novina gdje se već hvale, kako će među prvima u svijetu imati Skyway. E, Kod njih nije problem papirologija, jer ako njihov neki zakon ne odgovara, oni ga jednostavno podese, promijene i u roku 24 sata stupa na snagu, tako da sa njima je lako. Inače su zainteresirani za još stotinjak vrijednosti od 10 milijuna dolara i više, stotinjak ciljanih projekata, tako da će Indija biti, a to se i očekivalo, jedna od zemalja koja će i tekako modernizirati svoju, svoj transportni sistem. Zato su i odlučili da u Indiji naprave jedan, još jedan ekotehnopark. Inače sada u ovom youtube -u koji sam pokazao ste mogli vidjeti ministra prometa, ministra transporta i autocesta Nitin Gadkari. On je sada, ovih dana, bio ponovo u posjeti u Bjelorusiji, gdje se susreo sa Viktorom Baborinom, koji je desna ruka, i Anatolij Junicki, koji je prvi čovjek Skyway kompanija. <hle> Evo, ovo je Unibus bio u Berlinu predstavljen, gdje smo mogli sjesti, pogledati unutri. A ovo je Unibus koji je prošli petak napravljen, odnosno postavljen za testiranja na novoj, novoj ovoj pruzi. Evo, ovo je isto snimka iz Minska veoma su zadovoljni sve funkcionira po planu i možete vidjeti evo već su napravili fotomontažu pored e, rijeke gdje mogu ići znači inače kapacitet je jako velik e, kad se izgradi full kapacitet e, može preko milijun ljudi e, o, samo jedna trasa u danu, tako barem oni kažu, provesti jer maltene, ne svake minute, svake minute i pol e, ovi i oni busevi e, se voze. Evo nekoliko slika ću vam pokazati, znači Jakarta, Indonezija, znači kako se oni predstavljaju u svijetu. Inače sljedeći će biti, evo opet Indija, u Indiji će biti isto jedan, jedan veliki saja gdje će se i tamo predstaviti. Ovo su sve slike iz čakarte. Znači, to je kompanija koja, koja je nova u svijetu prometa i moderne tehnologije, i naravno da je izuzetno bitno da se pokažu svijetu, a gdje je to najbolje pa najbolje na svjetskim sajmovima. Tu su bili i drugi izlagači u Indoneziji. Napravili su jedan biznis meeting za suradnike Skyway-a. Nije ih bilo toliko, ali vjerujem da poslije ovakvih sajmova će se i tamo povećati broj ljudi. Inače sada ima oko tisuća investitora iz gotovo 190 zemalja. Selimo se u Slovačku. Ovo je u Visokim Tatrama, gospodin Evgeni Kudrašov, on je direktor Skyway Capitala. Skyway Capital sudjeluje sa 15% 15% investicija u Skyway Holdingu. Dakle, mi smo samo jedan mali dio i Skyway Capital radi po principu MLM-a, odnosno Crown Fundinga. Oni su odlučili da taj dio od 60 milijardi dionica daju nama kao mreži koji ćemo ponuditi ljudima investiciju e ovo je dodjela priznanja u visokim tatrama u slovačkoj moj prijatelj iz slovačke solar františek inače on je odgovoran za slovačku i za češku dobio je već velike investitore takve da su uzdrmali Skyway plan od 15 faza i jedan mjesec, čak i malo više mjesec i pol dana smo prije ušli u devetu fazu nego što je to bilo po planu. Jer kad vam dođe neki koji investira nekoliko milijuna, onda to ide naša ekipa iz Hrvatske. Ovo je bila dodjela priznanje za najuspješnije suradnike i za članove upravnog odbora kojih ima deset i najmanje pet članova upravnog odbora odlazi na tako neke seminare. Evo sad smo se preselili u Berlin. Dakle, idemo malo nazad u povijest, gdje smo posjetili u devetom mjesecu Inotrans, Sajam. Dakle, prvi dojam za Unibike, veličanstveno, prekrasno i veoma udobno. Sjedala su isto, Skyway proizvod, ovdje ispod gdje stavljate noge imate kao pedale koje možete okretati i proizvoditi električnu energiju i na displeju ću vam pokazati koliko ste vi doprinjeli u proizvodnji električne energije za pokretanje Unibajka. Ovo je taj Unibus sa 14 mjesta. Znači imamo dva sjedeća i 12 stajačih mjesta. Takav je već postavljen i bit će postavljen sa 7 mjesta. A, gospodin Viktor Baburin, desna ruka, znači drugi čovjek Skyway Holdinga, Laslo Sivoš, on je moj prijatelj, preko njega sam ja ušao u posao, on je odgovoran za Mađarsku, ima oko 8000 ljudi. I Aleks C. Suhodejev, on je jedan od većih investitora i član upravnog odbora, znači među prvih nekoliko najvažnijih ljudi u Skywayu. Evo i tu smo dogovorili dobru suradnju. Rod Hooka smo već vidjeli. Ovo iza je maketa 1 naprema 10. U e, Minsku će biti 5 e, raznih maketa biti postavljeno. Tako da bolje možemo vidjeti. Evo to je još uvijek Berlin. Zatim se selimo u Rigu, u Latviju. E, Aneta Ineta Anđane ona je glavna osoba za marketing i za organizaciju seminara Inače seminari se održavaju prosječno na tri mjesta svaki dan i 250 ljudi održava webinare širom svijeta na različitim jezicima preko 25 jezika. Dakle, to je u Rigi u Latviji, ovo su članovi upravnog odbora. Evgenij Kudrašova znate, svi ste dobili pozdravni mail kad ste se registrirali. Sergej Sibirjakov, on nam drži srijedom međunarodne webinare, imat ćemo ga i sutra u 8 sati. Aleksej Suhodejev drži i webinare, ali dosta i putuje jer je i on pregovarač, gospodin Vladimir Maslov, on je zadužen za pravne poslove, znači za legalnost kompanije i Irina Volkova je zadužena za rukovodstvo regionalnih lidera. Dakle, ona drži webinare utorkom u 10 sati po našem vremenu. Evo, kratki posjet Rigi. Bilo je lijepo i jako, jako, jako hladno. Kako su oni podijelili ove dionice? Pa podijelili su po paketima. Dakle, ljudi mogu kupovati i pojedinačno. Znači, od 15 dolara pa nema ograničenja za sad, odnosno ima dok se ne prodaju dionice. I uvijek ima nekih akcija. Ova akcija vrijedi do 31. petog. Dakle, ako uzmete jedan paket od 87.000 dionica, platite ga u dvije rate po 300 dolara. Ako ga platite u dvije rate, dobit ćete samo 66.000. Ako platite isti mjesec oba dvije rate, onda ćete dodati, dobiti dodatni 21.000 dionica, ukupno 87. I jednu plaketu sa vašim imenom i u vaše ime će se zasaditi jedan grm borovnice u parku. Čuo sam da ćemo i mi saditi drveća, dakle, bit će potrebno, sad kad budemo tamo četiri dana, da nam ne bude dosadno nas u poljoprivredi u šumarstvu. Drvo vočke, jabuku ili dunju ili krušku ćete dobiti ako uzmete paket od 1000 dolara, trebate ga platiti dva put mjesečno po 500 i 125.000 dionica su vaših. vidite Ovdje je diskon 125, a ovdje je diskon 110. To znači za 1 dolar imate 110, a ovdje 125 dionica. Što ćete raditi sa dionicama? Pa imate tri mogućnosti. Možete ih prodati već na unutarnjoj burzi ili sačekati kad budu vrijednosti 1 dolar kad se izađe na burzu i zaboravite i na Skyway i na sve ostalo. I imali ste odličnu investiciju. Druga mogućnost, moći ćete te dionice pretvoriti u drugu vrstu dionice u ciljane projekte. Recimo u Indiji, gdje dnevno će prijeći možda pola miliona ili milion ljudi, to će biti interesantno, moćete znači, kupiti, pretvoriti u te dionice i dobivati dobru dividendu. I treća mogućnost, ništa ne radite, imate recimo paket od 125.000 dionica, čekate dividendu, Skyway osnivačke dionice će imati dividendu iz svih ciljanih projekata. Znači određeni postotak. Koliko će biti dividenda, to se sad ne može znati, ali ako tako nastave, moguće da bude nekoliko posto i godišnje će se isplaćivati. Znači uvijek jedan put godišnje, negdje početak godine za prošlu godinu. Već za 2017. oni su rekli da kompanija planira isplatiti neku dividendu. Ovo su uh, popularni paketi. Imamo Start paket koji košta 250 dolara. Uh, inače, da bi neko kupio ove pakete, mora se prethodno besplatno registrirati u Skyway. Ja predlažem da odmah verificira račun, znači sa osobnom iskaznicom, ličnom kartom, putovnicom, pasošom, već koji dokument imate, verificirate si račun, jer certifikat ne možete imati ako nemate verificiran račun. Kad se budete registrirali, trebate dati vaše osobne podatke, vaš broj telefona i kroz nekoliko dana velika vjerojatnost da će vas netko nazvati suporta da provjere jeste vi prava osoba. Komunicirat će sa vama engleski, njemački, ruski, znači jezikom koji vi pričate eventualno, ali ako kažete vaše ime i da znate da je SkyWay u redu, znači ako nikakav jezik drugi ne govorite, opet je to dovoljno. Start paket 25 dolara mjesečno ili 250 dolara u ovom obliku plaćate dvije rate prvi mjesec znači 50 i još 8 mjeseci po 25 znači ukupno devet rata i zato ćete imati 25.000 dionica senior paket je 50 dolara mjesečno ukupno 400 dolara znači prvi mjesec 100 dolara i još 6 mjeseci po 50. Imate 42.000 dionica. Svako može uzeti jedan ili više paketa, ovisno koliko ih može plaćati. Stedi paket 1.000 dolara košta, 9 mjeseci na rate, možete otplatiti sve rate odjednom, možete i mjesečno. Naći prva rata 200 i još 8 mjeseci po 100. Bićete vlasnik 135.000 dionica. Nakon svake faze, prosječno 25 do 30% dobijate manje dionica. Znači u šestom mjesecu će ovaj steady paket biti negdje oko 100.000 dionica. Business plus 200 dolara mjesečno, 8 mjeseci, znači prvi mjesec 400 dolara i još 7 mjeseci po 200. Gdje ćete dobiti 270.000 dionica. Sve te pakete možete na miru pogledati u vašem back office analizirati i pregledati. Start paket za 25.000 dionica možete plaćati jedno, mjesečno po 25, ali ovaj bonus ćete dobiti u ovom paketu ako učlanite dvije osobe u roku 30 dana kada ste vi platili prvu ratu. Kad nekog učlanite, kad on plati prvu ratu, svejedno koji paket, na kraju kad sve otplatite, dobit ćete znači, 3750 dionica i ovi 21.250, ukupno 25.000. Senior paket 50 dolara mjesečno, 8 mjeseci, znači 400 dolara. Isto pravilo važi, 36.000 u osnovi i bonus... Ako nikog ne učlanite, ostaje vam 36.000. Dakle, imate mogućnost izbora, da li ćete uplatiti prve dvije rate za bonus ili ćete plaćati mjesečno isto ratu, ali dvije osobe u prvi mjesec dana. 100 dolara mjesečno 10 mjeseci, znači 1000 dolara, 115 tisuća dionica i bonus ako učlanite dvije osobe. Dvije osobe mogu kupiti start paket, ne moraju s Bonus plus, 200 dolara mjesečno, 9 mjeseci, znači 1800 dolara, imate 216 000, ako nađete dvije osobe, 270 tisuća. Ino transpaket, prvi put ga plaćate s 1000 dolara košta, dobijate 115.000 tisuća dionica. Ako ga drugi put platite, u ovome, ovoj fazi, znači tamo negdje do sredine 6. mjeseca, dobit ćete 150 tisuća, ako treći put kupite, dobit ćete 200 dionica. Svaki onaj koji kupi Inotrans paket, dobit će jedan zlatnik sa prvim kilometrom, znači simbolično prvi kilometar u skyway ako imate malu djecu koja nemaju 18 godina, ne mogu otvoriti svoj back office, svoj nalog, možete za njih kupiti, ali znači samo za njih, dječji paket. 65 dolara mjesečno, 9 mjeseci, dobit ćete 64.350 dionica. Ako platite prve dvije rate, dobijete još dodatni 20 000. ako platite sve rate u jednom mjesecu, dobit ćete još 3400 dionica, ukupno 87 750 dionica. Kad kliknete na taj paket, imate objašnjenje, znači točno sve engleski, ako vam treba prijevod, desni miš, Google Chrome, prevede na jezik koji želite. Studentski paket 150 dolara mjesečno 9 mjeseci, osnovno 155.250. Ako prve dvije rate platite u roku od 24 sata dobijate 55.000 ekstra. Ako sve rate platite u prvih mjesec dana dobijete 5750, znači 216.000 dionica. Ja mislim za studenta to će biti jedna odlična dividenda. Imamo biznis start dva put po 300 dolara. 87 tisuća ako oba dvije rate platite ili 66 ako idete mjesečno 2 mjeseca po 300. Veći paket 500 dolara mjesečno 10 mjeseci, diskont 135 imate 675.000 dionica. Za 1000 dolara mjesečno na 10 rata diskont je čak 170. Imate 1.700.000 dionica. A ako imate mogućnost 2.500 dolara mjesečno, diskont je 180, 10 mjeseci, dobit ćete 4.5 miliona dionica. 5.000 dolara mjesečno na 10 rata, diskont je 190. Dobijete 9.5 miliona dionica. Ako jednokratno platite 10.000 dolara, dobit ćete 1.800.000 dionica, jedno drvo u vašu čast će biti zasađeno sa vašim imenom i prezimenom na natpisu. Ako kupite paket od 25.000 dolara, dobit ćete 4.750.000 dionica i za jednokratnih 50.000 dolara imate 10.000.000 dionica. Znači ovi ovaj veliki paketi svaki zaslužuje još jedno ekstra drvo. Svaki onaj koji želi kupiti na malo, ovdje ima u dolarima od 15 dolara, gdje će dobiti 375 dionica, pa 30 dolara, 900 dionica, 60, 200, 300, 1000, recimo za 1000 dobijete 115 tisuća dionica, ako imate 150 150.000 dolara, dobit ćete 33.750.000 dionica. Ovo je nominalna vrijednost koja će vrijediti sa danom izlaska na burzu. Ako uzimate više takvih paketa, možete uzeti ovaj 100, pa uzmete ovaj 40, pa 25, diskont će vam biti pripisan ovaj najveći, znači 100 diskonta. Evo zašto su indijci tako zainteresirani, oni su vrlo hrabri, vole se voziti na vlakovima. Ili što bi se reklo, ak se mora, mora se, evo. u Indiji živi preko milijardu, milijardu i 300, 300 milijuna ljudi. I oni se voze, obilaze rodbinu, neki idu na posao tako da im je događaj voziti se sa vlakovima, a jedva čekaju Skyway. Evo kratko o marketingu, da ne zakinem one koji su vrijedni, marljivi, koji vole pomoći drugima. Marketing plan je, evo u ovih 24 godine koliko se bavim režim marketingom, jedan od najjednostavnijih, jedan od najpravičnijih. Znači, nema nikakvih binarke, nema nikakvih matriksa. Ako nekom preporučite, to je vaša prva linija, Unilevel Marketing, dobijate 15%. Kada? Čim on uplati prvu ratu ili plati paket u cijelosti, vi u roku od 3 do 5 minuta dobijate s mailom i na vašem računu je 15%. Znači, ako ovaj čovjek uplati... 1000 dolara, na vašem računu će biti 150 dolara. Kojeg možete potrošiti, kupiti dionice, poslati nekom medalje ili poslati van na vaš bankovni račun. ADV, cash ili gdje god želite. Partner postajete odmah čim potpišete ugovor sa SkyVM, odnosno prihvatite uvjete korištenja i odmah imate pravo na četiri dubine. Znači druga linija imate 4%, treća linija 2% i četvrta linija dobijate 1%. Konzultant, to je sljedeći nivo, postajete ako ste investirali 100 dolara, imate dvije osobe direktne koji su investirali 100 dolara, na prvu liniju imate 15, drugu 5, treću 3, četvrtu 2 i do pete dubine imate pravo na 1%. I dubina i direktni suradnici dobivate odmah instant bonus. Kako postajete lider? Ako imate tri osobe koje su investirali 200 dolara direktno, vi imate 200 dolara i prva linija i vaša investicija prelazi 2000 dolara. Kao lider dobivate 15% na prvu liniju, 7% na drugu, 5 na treću, 3 na četvrtu, 2 na petu i 1% do šeste dubine. Osim toga, lider osim bonus računa dobiva još 15% na share račun. Mi imamo četiri različita računa u Skywayu, imamo main odnosno glavni račun kada uplatimo novac jedatamo. tamo. Imamo bonus račun kada dobijemo bonus taj novac isto možemo koristiti za sve i za vađanje vani sistema. I imamo share račun gdje dobivamo ekstra 15%. Post. Znači ako smo ovaj mjesec zaradili 1000 dolara, dobili smo još 150 dolara na share račun. Ne morate potvrđivati, jednom kad postanete lider, lider ste stalno. Nema mjesečne aktivacije, nema mjesečne obaveze. Znači, ako vi želite ostati na lideru, 200 dolara vlastite, 3 osobe sa 200 i vi 2000. Sljedeći je master. Za master vam je potrebna investicija vlastita 1000 dolara. Treba imati tri direktna lidera. I prva linija i vaša investicija treba prelaziti 5000 dolara tada već imate od prve do devete dubine, znači 15, 7, 5, 4, 3, 1 i 0, 5, 0, 5, 0, 5. 0, 5, 0, 5. Master dobija bonus 100%, i na share račun dobija 30%. Što radite sa novcem koji je na share računu? Kupujete dionice. Znači ovo je ekstra, vas firma motivira da kupujete još dionice. imamo ekspert. Ekspert postaje onaj koji ima tri mastera i vlastite investicije 5000 dolara. S time da jedan master ne mora biti direktni, može biti iz dubine, ali mora biti tri različite linije. Master dobija bonus i 40% na share račun. Znači ako je master zaradio 10. 1000 dolara, još 4000 dolara ga čekaju na share računu, od kojeg će kupiti dionice. Master dobiva do 20. dubine proviziju. O, pa, master, ekspert, to sam htio provjeriti da li me slušate. Znači, ekspert do 20. dubine. I imamo još jedan nivo, top ekspert. pobjegao negdje. Evo ga. Top ekspert mislim da ima pet ljudi sada u svijetu. Tako da su smislili još dva nivoa. Još ga nisu predstavili. Top ekspert ima vlastitu investiciju 10.000 dolara tri eksperta u timu, različite linije i prva linija i njegova investicija prelazi 30.000 dolara. Proviziju dobiva od prve linije 17, druge 7, 5, 4, 3, 1 i do 24. dubine. Top ekspert dobiva još 50% na share account. Znači, zarada plus 50% na share račun. Imamo jedan bonus program koji obuhvaća sve vas, ako ste danas postali partner, i upišete jednog ili više ljudi, svaki put kad neko plati ratu, vama se tu zbraja. Kad vam pet rata plati se u mjesec dana, od tog trenutka vi nemate više 15% na direktnu liniju, nego 16%. Znači, od 5 do 10 imate 16%, a kad postignete 10 plaćenih rata u vašoj prvoj liniji, dobivate 17% i dobijete 1% unatrag na ove prve. Znači, vrlo fair igra, jer ste taj mjesec ostvarili 17%, pa red je da vam isplate i za one prve na koje ste imali samo 15 odnosno 16. Ista stvar vrijedi kada postignete 20 prodaja prodanih rata ili paketa dobivate 18% i još 1% dobijete nazad. U historiju u bankovnim transakcijama to sve možete vidjeti znači svaki zarađeni cent od koga je, kada je stiglo u sekundi. I kažem instant je. Znači, u 20 dubini, ako ste ekspert, vi ćete dobiti izvještaj i pisat će vam tam ako želite to gledati. Znači, 18 posto od 20 pa na više. Mi imamo u strukturi koji imaju po 60-65 prodanih rata mjesečno, odnosno svaki mjesec, tako da to nije uopće nedostižno. Evo, to ovako izgleda. Znači, ako ste prodali 5 paketa, dobijete 1%, 10, 2, 23. Evo, u ovom mjesecu 62 prodana paketa. Nema veze koji ste nivo, znači uvijek dobijate ekstra. Evo, 21 je sat i ja bi sa ovim završio ovaj webinar. Samo da kažem, ovaj tjedan ćemo ići u Doboj, u četvrtak, a u petak smo od 17 sati u Novom Sadu u hotelu Park, pa koji ste tamo ili imate nekoga, slobodno možete pozvati. Nećemo salu organizirati, ćemo u hotel, popričati, pokazati, objasniti ako treba nekog registrirati napravit ćemo, ostavit ćemo par sati vremena, tako da možemo pomoći ljudima. Sve informacije možete dobiti na našoj Facebook stranici, Facebook grupi i mailom isto tako. Svaki ponedjeljak je webinar od 20 sati, jučer zbog 1. maja smo prebacili na danas svake srijede u 20 sati gospodin Sibirjakov ili neko od članova upravnog odbora drži međunarodni webinar. Za sada ja prevodim simultano i tako da imate informacije. U back office -u pratite informacije na YouTube kanalima, možete se predbilježiti isto novosti. Uglavnom svaki dan se nešto događa. Ja vjerujem da će Skyway biti jedna od najvećih građevinskih kompanija u svijetu, a ovaj projekt kako bude oživio, kako što više ciljanih projekata budu prodali, sada ih ima već sve više i više, uskoro će ih biti do kraja godine preko 40, a na godinu preko 100 ciljanih projekata svaki vrijedi možda nekoliko stotina milijuna dolara i sve to donosi profit kompaniji, donosi dobit i ona će isplaćivati i dividendu, a nama je cilj da naše dionice ne ostanu na jednom dolaru, neka idu na 10, 15, 30, možda bude i više, to ne možemo za znati, ali za 3-4 godine će to biti realnost. Uglavnom, osnove ima i ono što je najbitnije, projekti su se počeli realizirati. Dakle, nisu samo papiri, nisu projekti, nego stvarno ciljani projekti koji će funkcionirati. Dakle, prve kilometre će uskoro ova vozila početi raditi u svijetu. Nalazimo se u odličnoj fazi gdje još uvijek imamo vrlo interesantne diskonte, vidjeli ste između 100 i 200, a opet rizik ulaganja nakon svake faze postaje sve manji i manji naravno nemojte prodati kuću auto vikendicu ženu muža staviti u dionice nego stavite onaj onaj dio novca koji smatrate da možete živjeti i bez toga hvala vam lijepo na pozornosti želim vam svima ugodnu večer i čujemo se i vidimo se i sljedeći ponedjeljak na webinaru.